O, dobro večer, gospodine Goliće! Gospodine Goliće! Pjevaj! O, dobro večer! Dobro večer! Možete kratki izvještaj, gdje se nalazimo? Nalazimo se na Svarbi! Klub Boa! Može, može! Stani, gospodine Goliće, može li vam intervju? A vi kako ste? Pjevaj, pjevaj onda, ne možeš reći. Sve je to. Selskom zabavom u Donjem Dragonošcu. Mogu reći samo predobro je ova muzika, evo čujete sami. Daj ga malo za Juška i daj ga!